Unatoč velikom slavlju i brojnim postignutim rezultatima koje je u proteklih 25 godina ostvarila turistička zajednica Dubrovačko-neretvanska, u ovoj godini će po svemu sudeći zbog koronavirusa situacija biti znatno drugačija. U siječnju je tako ostvareno 9% manje prometa nego protekle godine. U veljači je to bilo na razini prošle godine, a u prvih dana ožujka minus je nešto veći od 20%. Naravno, to će se i nastaviti barem u nekoliko sljedećih tjedana u tom ritmu i jasno je da će svi imati posljedice u ovom predsezonskom razdoblju, sigurno i u glavnoj sezoni, ali borit ćemo se, nemamo drugog izbora. A borit će se na sve strane kako ne bi patilo gospodarstvo, a posebice turizam. Ovom prilikom spomenute su i brojne investicije koje bi se trebale realizirati na području županije kada cijela ova situacija oko koronavirusa prođe. Poznato je da u našem prostornom planu postoje brojne zone za razvoj turizma, a imamo i ove na koje neposredno očekujemo da se realiziraju. Mislim i na Kupare, i na Plat, i na Belveder i tako dalje. Očekujemo i izgradnju daljnju i marina. Dakle, mi smo područje koje ima potencijal u turizmu, to je svima jasno i bez obzira što ne idu tako jednostavno te investicije, uvijek to traje nekoliko godina za pripremu. Naša je budućnost u turizmu i tu sebe vidimo. Nemojmo zaboraviti naravno da su turističke zajednice županije osnovane neposredno nakon osnivanja samih županija, tako da su preuzeli jednu do tada nepoznatu ulogu i naravno danas ima i sasvim drugu ulogu temeljem novog zakona. Regionalne turističke zajednice postoje više destinacijske organizacije, destinacijski menadžment je u pitanju. Pitanje je sasvim druga struktura, a sasvim sigurno sa novim zakonom će dobiti i značajnija sredstva u raspodi ili od boravišne pristojbe. 25. obljetnica značajan je to jubilej turističke zajednice županije, koja je odradila izvrstan posao u promociji ne samo županije, nego i Hrvatske.